Isus i njegovi učenici su putovali kroz oblast Galileje. Poučavao je ljude, govorio o kraljevstvu Božijem i činio mnoga čuda. Jednog dana, kada je bio među narodom, su mu doveli slijepog i nijemog čovjeka, opsjednutog demonom. Isus ga je odmah izliječio i čovjek je mogao da vidi i govori. Svi prisutni se iznenadiše i rekoše: da li je to kralj kojeg je Bog obećao Davidu, kada mu je rekao da će on doći od njegove loze? Ali vjerske vođe rekoše: niko ne može izgoniti demone ako u njemu ne živi jači demon. Isus je znao o čemu oni razmišljaju, pa im je rekao: kako možete reći da ja izgonim demone pomoću Sotone? Jer ko onda vama daje moć da ih izgonite? Sila koju ja koristim je od Božijeg Duha Svetog. I također vam kažem da kogod nije sa mnom, protiv mene. Jedan od vođa reče Isusu: učitelju, napravi neko veliko čudo da nam pokažeš da je tvoja sila zaista od Boga. Ako ga učiniš, vjerovat ćemo u tebe. Isus im odgovori: vi ste zao i podmukao naraštaj koji traži znak sa neba. Daće vam se samo znak Joni, koji je ostao 3 dana i 3 noći u trbuhu ribe. Tako će Sin čovječiji biti 3 dana i 3 noći u srcu zemlje. Ljudi kojima je Jona išao će stajati protiv vas na dan uskrsnuća i svjedočit će protiv vas, jer su se oni pokajali kada su preko njega čuli Božje riječi. A vi imate jednog koji je veći od Jone i niste povjerovali. Kada su vjerske vođe vidjele šta je Isus uradio kada je iscijelio slijepog i nijemog i čuli šta je rekao, počeli su da razmišljaju o tome kako da ga ubiju. Kakva je razlika između reakcije prisutnih ljudi i reakcije vjerskih vođa na iscijeljenje bolesnog čovjeka? Iz reakcija prisutnih ljudi šta možemo razumjeti o njihovim očekivanjima? Kakva je bila reakcija vjerskih vođa kada su vidjeli šta je Isus učinio i čuli šta je rekao? Šta su htjeli uraditi? Isus nije opovrgnuo da je Sotona u stanju da iscijeli i da istjera demone, ali koja je razlika između sotonske i sile koju je Isus koristio? Dajte neke primjere iz vaše kulture kada su ljudi koristili neku silu koja nije Božja da ispune svoje potrebe.